Znači, dobar dan svima. Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost danas je jednoglasno prihvatio mišljenje, odnosno odobrio i dao suglasnost za daljnji postupak oko imenovanja zamjenika ravnatelja sigurnosno obavještajne agencije. Varijanta je bila sljedeća, to je da uz dosta pitanja, razgovora i tako dalje, prihvatili smo prijedlog, odnosno odobrili prijedlog koji su dali predsjednik Republike i predsjednik Vlade. Gospodin Markić je predložio čovjeka koji je u svakom slučaju iz sustava, a siguran sam da ćete i kroz razgovor s njim, odnosno pitanja, moći dobiti odgovore koji vas eventualno interesiraju. Što se tiče odbora, nije bilo nikakvih prijepora. Što se tiče daljnjega postupka, je li to sada ili što sada sjedite? Znači, mi dajemo samo mišljenje koje ne obvezuje, znači mišljenje ne obvezuje one koji predlažu. Znači, mi možemo imati negativno mišljenje o tome, ali to ne znači da čovjek neće biti. Ali odbor mora prosto proceduru, a to je hearing, saslušanje, pitati i tako dalje, i sad da li će oni uvažiti ili neće, mi smo u ovom trenutku ocijenili da životopis, svi odgovori koji su bili daju za razlog da, kažem, jednoglasno odbor podrži takav prijedlog. Dakle, završena je instanca na predsjedniku i premijeru. Tako je. Što se mene tiče, još moram samo reći, mi smo imali sigurnosno informiranje, nikakvi drugi tema na samom odboru za unutarnju politiku nacionalnu sigurnost nije bilo i to je to. Pretpostavljam da mi više nismo interesantni. Znači, moram reći da kad ga budem pročitao ću vam moći eventualno reći detalje ukoliko unutra nema posebnih podataka, ali po prvim informacijama koje ima, na koje je sigurno pitanje za koje će gospodin Markić moći puno bolje odgovoriti radi toga što smo mi to na odboru i čuli. Za uspješnu borbu, ne kažem za sve, ali i za uspješne aktivnosti po pitanju obrane od kibernetičkih napada. U svakom slučaju da, to znači to je jedna od bitnih tema za koje će odbor sa posebnom ozbiljnošću s obzirom na intenzitet, na vrlo česte napade i teške incidente, ali i pitanje obrane od samih tih incidenata, to će biti tema odbora sigurno. Kada će ta sjednica biti, znamo da je... Ne, morate znati, upravo tome i je problem, a to znači ne mogu garantirati da će to biti idući tjedan. Znači moguće onda na jesen? Moguće je, ali ako bude potrebe, napravit ćemo mi to i puno brže. Prema tome, ono što je važno je to da smo zadovoljni trenutno sa odgovorima koje smo dobili. Jeste li zadovoljni zbog tih sve učestalih agresivnih napada? Ima li sve više? Ne, upravo sam i rekao da je to jako važna tema. Učestalost napada nas posebno interesira kao odbor, kao jedan od onih koji nadziru rad sigurnosno-obavještajne agencije, koliko se uspješno s njim nosimo. To je po meni puno važnija tema i to je ono što će odbor prije svega inzistirati da sazna.